svjedoci smo da se u današnje vrijeme na širokom frontu vodi borba za otimanje djece od svih ovih elektronskih zanimacija na kojih su ih navikli posljednjih godina. U toj borbi ima puno onih koji postižu i lepe uspjehe. Danas nam je gost jedna mlada dama za koju kažu da je a, postigla ozbiljne uspjehe u tome da decu različitih profila i različitih sposobnosti veže za nešto lepo i korisno i da u tome postiže vrlo lepe uspjehe. Moja gošća Bogdana Kjelča je mlada, ali već šest godina zajedno sa svojom sestrom u Pančevu pravi nešto neobičajeno. Bogdana, kako je počelo to? Sestra i ja se time bavimo, evo sad 16 godina, znači kada smo mi išli u osnovnu školu, promovisale su se možu i nama se to svidjelo i mi smo se upisali. Ne znajući da ćemo danas, posle 16 godina, mi imati svoj klub. Odlučili smo pre šest godina da same otvorimo svoj klub i nismo znali kojim će tokom to ići. Ali eto, posle šest godina vidimo da ima dosta uspjeha, dosta djece, zadovoljnih roditelja i zadovoljne djece. To je najvažnije. su njesu... za nas nešto što nas vuče na Mediteran, na Jadran na ta, ta letnje stvari kako to prolazi u Pančevu tako je svi povezani sa sa karnevalima i to je u redu može rešetinje jesu nastale na neki takav sličan način bila neka ideja da može rešetinje predvode vojsku i time ulepšaju vojničke dane, a kasnije se to proširilo na te karnevalske e, vode. Međutim, to je posle sada već možda i više od 20 godina polako počelo u svijetu da uzima maha da to bude sport. I mi se sada borimo da naš ples, mažeret ples, bude u stvari sport, zato što postoje sada i državna, i evropska, i svjetska prvenstva gdje se mažeretnje takmiče. E, u Hrvatskoj postoji veliki broj tima Češkoj, Slovačkoj. Mađarska je dosta razvijena što se toga tiče. Poljaci su fenomenalni. A evo mi u Srbiji isto pokušavamo da to... Koliko klubova ima u Srbiji? U Srbiji pa u Srbiji ne možemo zvanično da kažemo koliko tačno ima klubova. To sve počne da radi pa ne znam koliko opstane. Zato što to još uvijek ovdje nije toliko ispromovisano. Mi se baš trudimo da to rasprostranimo. Ali možemo reći da ima nekih okvirno desetak klubova koji rade u Srbiji, ali se ne bave istim načinom, zato što jedini, ajde da kažemo, malo zbiljniji klub, sad glupo ispada, smo mi, zato što pripadamo Svetskoj asocijaciji mažaretkinja, koja e, baš radi na tome da to afirmiše kao sport, dok drugi klubovi u Srbiji e, su više karnevalskog tipa, ali evo pokušavamo sada da, da ostvarimo sradnju sa njima i oni će doći na naše takmičenje po prvi put, tako da mislim da će da im se svidi, da će i oni malo da, da počnu da idu tim vodama, da to bude sport i da pohađaju seminar za trenere i tako to malo... E, ono, ono što li... je mene potaklo ozbiljno da da se to, za to, je to što vi, osim te sportske strane, imate jednu jaku društvenu funkciju. <clears throat> u čemu se to gleda? Pa, društvena funkcija, ne znam, mi se trudimo da nam sva djeca u klubu budi ista. Nema, ne pravimo nikakve razlike. Imamo puno, na primjer Ruskinja, pošto su Pančevo dosta Rusa naselilo, mi i dalje se ponašamo kao da svako dete je jednako. Imamo, da kažem, ajde i dve djevojčice s poteškoćem u razvoju. Sa njima apsolutno normalno funkcionišemo. mame su zadovoljne, djeca su zadovoljne, socijalizovala su se. Naše djevojčice iz kluba ne prave nikakve razlike, a, a svi znamo da se često e, u školama e, djeca sa poteškoćem u razvoju budu ignorisana ili se drugari nahode lijepo prema njima, ali to je jako važno da odrasli e, ne dozvole to i mi se apsolutno prirodno ponašamo prema toj djeci kao da je sve zaista normalno kao što i jeste i djeca nemaju od koga da nauče da da diskriminišu drugu decu koliko to uopšte uh, samobavljanje tom muzikom pokretima utiče na taj psihofizički razvoj i ove djece? Uh, bez poteškoće i ove djece sa poteškoće. Sami ste napravili jako lep uvod. Ja baš volim da propagiram da se djece danas bave sportom. Ja radim u vrtiću i nažalost imamo sve više nepo, kažem nepokretne djece, ali slabo pokretne djece. Sve više djece koja ne znaju da hodaju pre treće godine, koja ne znaju da potrče, da skoče. To je, nažalost, problem sadašnjice i mislim da svi treba da radimo zajedničkim snagama na tome. A mažoret jeste plesi. Svi kažu, kaže ja, šta to, mažoretkinje idu na karnevale i to, ali mi zaista radimo kompleksne treninge. Počinjemo sa uzrastom od 3-4 godine gdje radimo više neki oblik školice sporta, jer je djeci do 12. godine naj, najbolje da se bave takvim nekim sportom koji će uh, proći sve sportove, i lopte, i gimnastike i tako dalje ali eto mi forsiramo treći četvrti peti šesti to je djecu tog uzrasta, 3, 4, 5, 6 godina, da rade neke kao opšte treninge. Tu radimo i poligone, radimo vežbe za leđa, vežbe teže, kupili smo sve one podloge za stopala. Danas ima mnogo djece sa ravnim stabanima, sa hrjevim kičmom. Sve se trudimo da od malena ih usmerimo na pravilan razvoj. A kasnije, tamo negdje od sedme godine, jeste malo rano, ali jer oni insistiraju i žele da se bave baš mažoletom, zato su tu kod nas onda već radimo malo i koreografije. Dobro je to što mi radimo na tome da oni pamte to. Vežbamo motoriku, koordinaciju, ali i pamćenje, zato što oni da jednu koreografiju odigraju koja traje minut i po ili dva, tri minuta moraju da zapamte. I mame neke su sad baš skoro gledale jednu kompleksnu koreografiju koju ispremamo za takmičenje. Kao, pa, svaka im čast kao, ja ne bi ovo zapamtila. I u istinu, malo je i teže treba da se koncentriše da, da, zapamti to. I mislim da to razvija i taj psihički razvoj, ali ujedno i fizički, gdje je najvažnije pravilno držanje tela, dizanje nogu kod marširanja, držanje ne znaju djeca kad kažem ispravite laktove oni niko ne zna da ispravi laktove kad dođe kasnije oni dobiju tu svijest o telu ja ih učim e, kod malaca radimo gdje je glava gdje su ramena kako izgledaju prave ruke prave noge i tako onda oni malo osveste sebe i svoje telo Gdje uglavnom nastupate pa uglavnom nastupamo gdje god nas pozovu. Volimo da nastupamo svuda i na karnevalima, pošto smo, ajde, kažemo, datle potekli, ne ignorišemo tu stranu. Nastupamo i na humanitarnim koncertima, imali smo i par humanitarnih varijanti. Šta je još simpatično što smo radili? Postoje udruženje MNRO u Pančevu. To je udruženje mentalno nedovoljno razvijenih osoba. Roditelji su napravili to udruženje već pre više od 40 godina. Ali posljednjih Šest godina od kada mi postojimo, jer ja sam bila volonter tamo, imamo lijepu saradnju sa njima gdje su oni radili ple, e, plesne predstave i radili smo kao inkluzijone predstave gdje su naše devojčice igrale, a njihovi, e, s, e, njihovi štić, štićenici su tamo glumili. I eto na primjer tu smo napravili jednu jako lijepu priču koja je radila kao inkluzija i na nastupamo i na takmičenjima, na raznim manifestacijama u gradu i šire, gdje god, stvarno gdje god da se osjetimo e, pozvanim. Gdje nas pozovu, gdje se mi osjetimo lepo i mi idemo uvijek, gdje god možemo. Šta bi mogla ova naša društvena zajednica da uradi da vam pomogne u tome? Naša društvena zajednica pa mogla bi na neki način da nam pomogne da mi to ispromovišemo u smislu toga da, da podignemo svijest o tome što su to retkinje čime se one bavi koliko je to lepo. Ne volim kada mažoretkinje mešaju, ne mogu kažem sa čelidersicama, čelidersice imaju već svoje razvijene grane, ali ne volim ni kada ih mešaju sa nekim pogrnim imenima i varijantama gdje kao odmah se asocijera kratka suknja ili nešto slično. Mažoretinje su namenjene deci, mi radimo uglavnom sa djecom, ali da kažemo odrasle i do 25. godine, uvek pristojno obučene, lepe, kulturne. Cilj nam je da promovišemo kulturu, kada čak i nose suknje, devojčice uvek imaju bele šorceve ispod, da tu prosto nema mesta vulgarnosti i neprijatnosti. Ako su se bavili baletom, folklorom ili nekom vidom plesa, čak i bilo kojim drugim sportom, a žele da rade kao trener žele da nauče nešto na novo, mogu isto da nam se jave, da odradimo obuku, seminar i da oformimo žaret klub i negde drugde, u nekim drugim mestima, jer najveći problem naš, naš jeste što mi nemamo kadar koji će moći da radi na više lokacija. Radimo, na primjer, sestra i ja što se nas tiče i naše kluba. I tu neki ljudi koji imaju svoje klube, ali oni su od malena ili su negdje susreli se sa mažuretom pa im se to svidjelo. Ali jako je teško da mi nekom dođem i kažem e otvaramo klub mažureti i nećeš da radiš. Pa kao zašto bih radio? Nije, nije mu to poznato, nije mu dovoljno blizu, u smislu mi smo odrasle s tim i znamo šta je to, zašto je to tako lepo i zašto to tako funkcioniše, a nekim ljudima je to potpuno nepoznato. Pa evo, neka ovo bude prvi da. poziv i medijima i društvenim organizacijama da vam pomognu u ovom lepom okupljanju dece i njihovom otimanju od telefona, televizora, društvenih mreža i da se oni druže među sobom i da rastu. Hvala, vam. Hvala. Hvala i vama, mogu samo da pozovem i gledaoce na naše internacionalno takmičenje koje prvi put organizujemo u Pančevu 11. maja u hali Sportova strelište. Biće održano prvo internacionalno takmičenje mašarehla i nadamo se da će biti posjećeno. Očekujemo eto saradnike iz Srbije po prvi put na našem takmičenju i po prvi put nadamo se da će doći i timovi iz Hrvatske, Rumunije, Crne Gore možda i još neki timovi, a sutradan da napomenem da se po prvi put u istoriji Srbije organizuje seminar za trenere, a propo naše priče od prije par minuta, imamo priliku da odradimo jedan seminar, da uvedemo ljude koji su zainteresovani da budu treneri u mažoret, kako to funkcioniš, jer postoje pravila po kojima se rade koreografije, postoje pravila po kojima se organizuje takmičenje i sve to. To je 12. maja u osnovnoj školi Đure Jakšić u Pančevu. I naravno da se zahvalim svim našim saradnicima koji su do sada izašli u susret da bi se sve to organizovalo. Evo, čuli ste pa Pančevu nije daleko. Dođite 11. Hvala Sam, vam Hvala i vama.